I Židovi znaju istinu i Grci mudro straže. A mi propovjedamo Krista raspetoga. Židovima sablazan, Poganima ludost. Pozvanima pak i Židovima i Grcima Krista. Božju snagu i Božju mudrost. Jer ludo Božje mudrije od ljudi i slabo Božje jače od ljudi. No. Naslov je Ludilo od križa, ja se pričam o Batistu. Ali spominjemo vatru zato što je Ivan od križa, koji nositelj ove večeri, često koristio simbol vatre dok je objašnjavao što se to događa u toj tamnoj noći. U noćima koje mi kršćani nazivamo križ. Vatra je Bog, oganj. Ljubavna spoznaja, kako još kaže, božansko svjetlo. Ono zahvaća čovjeka, čovjek je drvo. I sad Ivan od križa kaže, kad materijalni oganj zahvati drvo, prije svega počne ga sušiti, izvlačeći iz njega vlagu što je sadrži, zatim ga pocrni i čini da ispušta iz sebe neugodan miris, i dok ga malo pomalo suši, izvlači iz njega i oduzimlje mu sva neprijatna i tamna svojstva koja se protive ognju. Znači, postoji cilj izvući sva neprijatna i tamna svojstva. Konačno ga počinje grijati, izvana zapaljuje ga i pretvara ga u sebe, čineći ga tako lijepim kao što je sam oganj. Doprijevši do toga stupnja, drvo konačno nema više nikakvog vlastitog djelovanja ili čežnje, nego izuzev protežnost i dužinu, posjeduje sve vlastitosti i djelovanje ognja. Suho je i suši druge, toplo je i daje toplinu, svjetlo je i svijetli i mnogo je laganije nego li prije. Božansko čišćenje izvlači svu vlagu zloće. Zato bismo uopće išta radili kad ćemo uskoro imati robotizirano društvo koje će nam sve raditi. Kada ćemo imati touch screena koji će moći kliknuti, imat ćemo život na klik i dobit ćemo sve što želimo, osjećaj koje želimo možda čak, jel? Zašto bismo se uopće trudili kada smo u društvu koje se zalaže za to da se ne penjemo na brdo, nego da letjeli smo dođemo na brdo? Zašto bismo se trudili, zašto bismo tražili taj težak put sreće kada postoji toliko duhovnih, psiholoških priručnika koji nam govori, evo, tri koraka do sreće, eto nam sreće. A kad govorimo o križu, što je to uopće križ? Znamo li mi što je to? Je li to nešto što trebamo prihvatiti? Je li to nešto što već imamo? Ako ne znamo što je to, kako ćemo to uopće prihvatiti? Može biti veće vatre od ove. Što ćeš još postati filozof? Ne može biti veće vatre od ove. Ja recimo onaj Kant. Zvijestno da ne moramo i moralni zakon u meni. Ili onaj Augustin. Nevigno je srce naše dok se ne smiri, da je Bože. Ili Stoni, filozof koji govore o nekom moralu, nekom više na redu, daj moraz. Da vi živite u ovom današnjem svijetu, pa ja da biste 100 puta drugačije govorili. Kakav moral, pa mislim, zar nije život za uživan? Pa mislim, ono, ja ono, kada me ljudi upućuju Bogu kao recimo bake. Mali Boga, dite, samo mali Boga i sve će biti to redno. Draga bako, dobra si ti i sve ja to razumijem. Ja razumijem da se treba moliti Boga, ali Bog nam je dao sreću, Bog je nam je dao užitak. Nije Bog dao da patimo, nije Bog dao da se trudimo. Bog hoće da budemo sretni. Živjet za pare, za ženske, za užitak, to je pravi život. U tome svemu uživiš. Ne, kakva molitva? Pa mislim, ono, dobra, ajde, odeš, ja u crkvu, ono, za Uskrs, a možda je za Božić, znači, ono, ipak, ono, da ne govore da nisi došao. E, mislim, ono, moraš posrediti sve ljude, moraš otići pojest u goste, moraš ono živjeti, ali mislim ono da sad svaki put ješ u crkvu, daj čovječe, pa mislim mora se nedelja ono odmori, gdje, ne ugrati. Piće,
piće, uživanje, to je život. To Bog hoće za nas. Bog hoće da imamo sreću. I onda kad jednostavno si u društvu, osjećaš se sretnim, osjećaš se ispunjen, misli ono, dobro istina, nakon nekog vremena i društvo te polako napušta. I pića ti više nije dobro, ali opet, ono, opet bolje ti je to nego da ideš tamo u crkvu i praviš ono, kao oni zatucani redovnici, tamo ono, moliš Boga, patiš za neki viši smisao, kakav viši smisao? Nema višeg smisla nego ovaj tu smisao na ovom svijetu. A recite mi, molim vas, kako vi objašnjate? Koji je vaš viši smisao? Zašto vi patite? Šta? Šta to vama znači, ja? Pa ovaj... A šta? Ajde, reci mi to. Šta ovo? Da, vi imate neki ono sad, vi imate neki križ, vi se ono mučite, vi patite. To je vaš smisao, vi umirete za nekog Krista. Šta je Krist napravio za mene? Šta je napravio za mene, Krist? Ajde, recite. Ha, čekaj, nisam čuo odgovor. Molim, hoćete me reći? Ajde, čeće, skoro sam se zarazio njihovom glupošću. Dobro je biti sam. Nakon nekog vremena shvatiš, na svoju si ruku, niko ti ništa ne može. Jedan si sam, ali... Pa dobro, ajde. I oni ipak, kod koga su bili zatucani, zaostali ipak, ono, dobro, je, imaju neko zajedničko, iako ni oni ne znaju, pa... Ne mogu reći ni da ja znam koji je smisao ovoga tu života, zašto ja svaki dan idem se, ono, pip s prijateljima, zašto se svaki dan drogiram, ne? Jel imam nešto bolje od toga, ne? Gdje je sad taj Bog? Zašto mi on se ovdje pokaže i kaže mi koji je pravi put? A možda... Možda sam trebao malo više slušat majku i kad mi je baka govorila da se molim. Mislim, nije ni ona znala, ona je bila samo jedan slabi čovjek. Molila se i trudila se i šta ja znam više. Mogu li ja tako? Mogu li sad popravit? Mogu li ja bit bolji? Mogu li ja krenut bolji putem, gdje ću biti ono malo, ali ipak sredniji. Evo ga. Još jedan senzacionalistički naslov uperen protiv crkve i vjernika. Sve to hrpa budala koji ne zna razmišljati svojom glavom, svećenici pedofili, ubiru novac od javnih građana. Ljudi ne zna razmišljati svojom glavom i onda ih prate. Sama sam se našla u takvoj situaciji prije par tjedana, gdje sam bila ismijena svojih prijatelja jer sam branila stavove i mišljenja crkve. I još to sam upravo onako kako su opisali me, ko glupu ovcu koja prati koju mogu manipulirati crkva. Nisam uopće znala kako bi reagirala, koje bi mi činjenice izrekla na ono što su oni meni sve rekli, jer ono, stvarno istina je ono, neke stvari koje su činjenične točne, šta mogu reći protiv toga? Mislim, ono, nije da se ja sama držim ono svih zapovjedi koje crkva, nego se slažem sa tim zapovjedima. Mislim, ono, ponekad izlasti, popiješ koju cugu, nekad malo više, ali dobro, to je sve ljudski. Nekad malo previše, toliko da te savjest neće, ali Bože moj, mislim. Pa, to je život, zar ne? A ne znam, opet, znam da crkva govori o idealima, stvarno su to prekrasni ideali, ali šta znam, kako ja mogu soliti nekome pamet ili reći nekoj ženi koja ne može imati djecu da ona ne može umjetnu oplodnju. Mislim, ja ne znam kako bi ja to opisala, kako ja njoj mogu reći da ona to ne smije raditi. Zašto ne smije to raditi, pa mislim, to je njezin život, ono. Pa smije raditi što god hoće, mislim, ko sam ja da njoj to branim? Ili ako neko ima nekakve sklonosti, mislim,
Šta znam, ja ne mogu ja njemu govoriti da to nije u redu. Ja sam ipak isto samo čovjek, grešnik. Ne znam, Bože, što želiš od mene? Znam da postoje nešto više, znam da nešto tražiš od mene. A šta je istina? Gdje je istina? Istina može biti ovo i ovo. Probat ću slijediti ovo, ali... Probat ću slijediti, ipak... Pa vjerujem, Bože. Ne. Ovo je preteško. Obilje vjere uz obilje ljubavi. Tako bi se to nekako moglo sažeti. Pobožnom i pametnom Ivanu nude da se zaredi i postane bolnički kapelan. Osigurana mu je budućnost. Međutim, nadareni 21-godišnjak odlazi u karmel. Zašto? Češnja za Bogom, duh molitve i glavni razlog, Majka Božja. Ona je Ivana dva put čudesno izbavila iz smrtne opasnosti. Ugrabljen je i zatvoren od strane svoje suvraće koji su se protivili obnovi u Toleckom zatvoru 1576. na 1577. kroz 9 mjeseci u katastrofalnim uvjetima. Samoća, glad, smrad, tama, bolest, bez sakramenata. Mislili su, ako umre, reforma je zaustavljena. I u takvom stanju, eto ti paradoksa par excellence. On doživljava mistični prodor do najviših iskustava duha. Tu su nastali stihovi Tamne noći i Puni života, slikoviti stihovi duhovnog spjeva, koji opisuju stanje duše u sjedinjenju s Bogom. Njegov govor pun je slika i simbola, govor strasti i ljubavi u kojoj izgara. Njegov Isus je prijatelj i zaručnik duše. Čovjek u prvotnom naumu i ostvarenju ne dobar i savršen, zaražen je zlom. Kad se to hoće popraviti, je potrebno jedno pročišćenje. Pročišćenje koje je teško. Teže od stvaranja. Zato kad Bog stvara, nitko mu ne pruža otpor. A mijenja čovjeka itekako ima otpor. I da kad Bog susreće čovjeka, nastaje muka. Zato što je on sama dobrota i savršenost. Čovjek je često drugačiji. Traži od čovjeka da ostavi grijeh, da iziđe iz svoje prljavštine, da se dadne privući ljubavlju Božju. I muka koju čovjek osjeća može biti njemu na propast ili na spasenje. Ovisi kako se postavi u njoj. Proživio sam teško djetinjstvo. Osjećao sam često veliku potrebitost pomoći drugoga. I kasnije u životu nije mi baš išlo sjajno. Trpio sam različite poteškoće i sad sam osamljen, prezren, napušten. Ali sve to naučilo me jednoj velikoj životnoj istini. A to je da nisam sebi dovoljan. Da sam potrebit. Iz toga sam jako sretan. Držim da to uopće nije nešto loše, nego da tu potrebu svako mora osjetiti. Onaj ko je samo dostatan, samo dopadan, on se uzdiže, on je ohol, on ljubi sebe,
to ga ne čini sretnim. Ili onaj koji se drži rezerviranim, koji drži svoje sigurne pozicije i strah ga je kako će drugi reagirati, što će reći, on isto nije slobodan. Ako zatajiš svoju ljubav prema Isusu zato što te je strah, ako ne priznaš svoju vjeru, ako u hladnoću ne donosiš toplinu, ti ne možeš biti sretan. Ne zato što Bog to ne bi htio, nego zato što ti biraš tamo. Gledao sam zahvat te Božje ljubavi u onim bolesnicima zaraženima od kuge, sifilisa i sličnih bolesti u bolnici gdje sam radio. Njima je Bog bio dovoljan da budu radosni. I tad sam shvatio, ako je njima Bog bio dovoljan, onda je svakome dovoljan. Kad priznaš potrebu za Bogom, onda osjetiš kako je On ljubav koja samo čeka da ti se daruje. Kako je On zapravo razapet između prekrasnoga neba i često tako prljave zemlje. Razapet u ljubavi koja se želi darovati. Reći ćete, a zašto trpjeti ako je Božja ljubav tako velika? Ako je Krist na križ odnio moje grijehe i oprostio. Istina, grijesi su ti oprošteni, ali u tvom duhu još ima korijena grešnih sklonosti koje nisu iščupani. Imaš nagnuća koja nisu prema Božjoj rasporedbi. I to traži duboko, dugotrajno i često bolno čišćenje. In una noche oscura, con ansias en amores en inflamada, oh dichosa aventura, salisant tras ti clamando, estando ya mi casa sosegada. Sred mrkle noći jedne, kad žuč me milja žarka podžigaše, iziđoh da ne znaše, ukućani što mahom zadrijemaše, i nema drugog svjetla, do onoga što u srcu planti, sinotra lusi gija, sinolake nel corazon ardija. I što je jako važno, Bog nije daleko od te tvoje patnje i tvrdog hoda izlaska do obećane zemlje. On sam je na sebe uzeo taj križ u svome tijelu. On ga supati, sutrpi s tobom, jer ljubljeni ne može gledati patnje svoje ljubljene, a da joj ne pritekne u pomoć. Tako vatra koja te isprva muči, vatra koja čađi i ružna je i bolna, lako postaje drugačija, jer ti se mijenjaš sve dok ti ne postaneš vatra. Plamen Božje ljubavi nema mira dok te ne pretvori u sebe, jer u duhovnosti nema stand-by-a. Ili ideš naprijed ili nazad, ili goriš ili se gasiš. Tad polako shvaćaš da sve tvoje želje, sva tvoja nagnuća trebaju biti prema njemu usmjerena. Jer jedna ljudska misao vrijedi više nego čitav svemir. I samo Bog je dostojan te misli. Još jedan korak, kad osjetiš da si na domak sjedinjenja, da slutiš i osjećaš u svome biću što znači konačni zagrljaj s Bogom, mada ga još potpuno ne doživljavaš, tvoj ljubljeni, jer želiš ići skroz za njim, daruje ti i svoju patnju. I tu si u središtu kozmosa. Kad osjetiš patnju Isusa Krista, u kojoj je sadržana patnja svakog čovjeka, ti si u srži čovječanstva i sudjeluješ na otkupljenju čovječanstva. Plamen Božji preko tebe zahvaća druge. I još jedino što čekaš
i da se raskine veo konačnog susreta. O lamparas de fuego! O llama de amor viva que tiernamente hieres de mi alma en el más profundo centro. Acaba ya si quieres, rompe la tela de este dulce encuentro. O živi plame mija, što nježan prodro ti si do najdubljeg dna duše. Raskini veo konačnog susreta. Mogu me zatvoriti u tamnicu, prezreti, ali ne mogu mi dušu utamničiti. I ovdje molim za svakog od vas da i vi doživite žar te ljubavi od koje mi srce plamti i za koju ne mogu vam reći koliki mi užitak daje. Teško je, a valj poče za tim. Da, kako se nosim sa svojim prijateljima koji to ne razumiju. Mi smijavaju i dalje, ali neki su se čak promijenili, nisu se promijenili, nego su se čak malo raspitali da vidu čem je stvar, šta je to. Nije to još onak ništa, ali vjerujem da će nešto biti. Bog ne zna šta će napraviti s njim. I pogledaj, da li je stvarno prekrasno.